Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Sudbina Tomislava Salopeka je dalje neizvjesna. Za njim intenzivno tragaju hrvatske i egipatske sigurnosne službe. U petak su teroristi produžili rok te egipatskim vlastima dali 48 sati da oslobodi zatočene žene u zamjenu za Salopekov život. U priopćenju koje je uputilo Ministarstvo vanjskih i europskih poslova navodi se da vlada i ministarstvo, koristeći se svim mehanizmima koji su im na raspolaganju, kontinuirano rade na rješavanju slučaja. Zbog osjetljivosti situacije nisu u mogućnosti objavljivati detalje te apeliraju da se ne objavljuju neprovjerene informacije. Iza nas je još jedan vikend s visokim temperaturama zraka. Liječnički timovi Zavoda za hitnu medicinu tako su imali pune ruke posla. Tijekom prošlog tjedna zabilježeno je više od 200 izlazaka na teren, što je više od 20 intervencija na dan. Najčešći razlozi bili su vezani upravo za visoke temperature zraka, vrtoglavice, nesvjestice, pad tlaka, ubrzan rad srca. Sve su to simptomi s kojima su se pacijenti javljali na telefone žurnih službi. Stoga i sljedećih dana preporuke liječnika su iste. Ne izlaziti u najtoplijem dijelu dana i zaštititi se od vrućine i dehidracije. Posebno, znači, ove mjere odnose se na starije osobe, djecu i trudnice. Znači, izbjegavati ovo vrijeme od 10 do 5, ako je ikako moguće, znači posebno naši umirovljenici, znači molim vas ne izlaziti od 10 do 5, obavljati poslove ako je potrebno ujutro ili tamo kasno poslije podne. Ako izlazite van, nekakvu laganu odjeću, šešire, uvijek nositi tekućinu sa sobom, znači budući da se više znojimo, potrebno je povećan unos tekućine. I redovito koristiti svoju terapiju, jesti u manjim obrocima više puta dnevno. I ovo ljeto najezde komaraca zagorčavaju život građanima. U Hrvatskoj je prisutno negdje oko 50 vrsta, a najdosadnije vrste su običani tigrasti komarac. Ovi mali insekti poznati su kao prenosioci raznih bolesti poput malarije, a na našem području uglavnom ne prenose bolesti, ali narušavaju mir i zdravlje čovjeka, ometajući ga pri svakodnevnim aktivnostima, boravku u prirodi i rekreaciji. Najdjelotvorniji način borbe protiv komaraca je ukloniti mjesta za razvoj njihovih legla u raznim nakupinama vode u našem okolišu. Bitno je, dakle, ne hodati baš u vrijeme kada oni imaju svoj hranidbeni led, komarci. Zatim trebali bi oko svojih neke mjere koje možemo poduzeti mi, oko svojih okućnica bi možemo svu vodu, vode stajačice, trebamo izlit vode iz lončanica sa cvijećem. Zatim vode one stajačice, kišnicu ne držati u vrijeme ljetni perioda i u proljeće jer one navlače razvoj ličinki i na taj način nam se i broj i koncentracija komaraca oko kuće i povećava. Pobjednik je dvodnevnog tradicionalnog turnira kojeg organizira na svom terenu u Orijovcu. U finalu S2-1 slavio protiv Marsonije. Na putu do finala slavili su protiv Svjetlosti iz Lužana istim rezultatom, dok su Brođani uvjerljivo nadigrali Omladinac iz Gornje Vrbe sa 6-0. Iako se u finalu očekivala pobjeda Marsonije, domaći su se nametnuli željom i agresivnom igrom. Donijelo im je to rano vodstvo. U 11. minuti Kljajić je srušio Divkovića na rubu kaznenog prostora, a Tomislav Turkalj sjajno izveo slobodan udarac za vodstvo Orjolika. Rezultat se uz utakmicu bez nekih izraženih prilika nije mijenjao sve do 83. minute, kada je Goran Divković povisio na 2-0. Tračak neizvjesnosti vratio je Stefan Mandić golom iz velike udaljenosti u 87. minuti, ali Marsonija više od toga na kraju nije mogla. U utakmici za treće mjesto Svjetlost je nadigrala Omladinca s 3-1. Za igrača turnira proglašen je Orjolikov Tomislav Turka. Možda manjak malo kvalitete i umor su tu bili bitni, ali borili smo se do kraja, znali smo da možemo pobijediti ako se budemo borili i ostvarilo što smo mislili i što smo se dogovorili. Defanziva je danas bila dobra? Defanziva je bila dobra, malo ofenzive bilo, umora se javilo jer je radimo cijeli tjedan, već 4 tjedna, tako da je malo problem ofenziva, ali doći će sve na svoje s vremenom.
Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano i vruće vrijeme. Vjetar slab do umjeren, istočni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura većinom između 30 i 36 Celzijevi stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.